pozvati. Prvo ćemo pozvati predsjednika nogometnog kluba Pomorac 1921, gospodina Marija. Početka 44. turnira Ego Polič. Naš klub nije mogao poželjeti sportskih rezultata, dobili smo i koji će nam pomoći u daljnom radu. Veliko hvala od strana što je prepoznala našu potrebu. Ovaj projekt. Hvala Ministarstvu turizma i sporta na potpori. Hvala. Hvala svima koji ste došli uveličati ovaj za nas važan dan. Hvala vam. Nekima od vas su to koma se ljudići rodili. I evo sretnog ovog završetka, nikad većeg zadovoljstva i vjerujem da će to biti ponos od mene i mladima da uživaju u ovom objektu. Živi i sretni bili. Predsjednika, članova Lovije, gospodin Tvrstav Zorko Srednić, gospodin Srednić, Zorko Srednić. Dame i igrači, da li me čujete, nadam se da me čujete. Pa vas molim, desno od nas i ovdje, Hrvatskog nogometa, imati rezultate. Poštovani dame i gospodo, dragi prijatelji kostrenskog sporta, uspostavite mi čast da vas mogu pozdraviti u ime općine Kostrena i svoje osobno ime i zaželjeti vam dobrodošlicu na otvaranje pomoćnog igrališta stadiona u Župnicu kao i na 44. turniru Egon Polić. Posebno bih pozdravio gospodina Krešovina Šamiju, predstavnika ministarstva turizma i cijenjene goste. Pa evo, nalazimo se na igralištu koji je dugo očekivan i puno generacija je ovdje treniralo na našoj šljaci, ali evo, došao je konačno dan da imamo jedan lijepi objekat, umjetnu travu i mislim da su se sada time stvorili uvjeti da klub ima još bolje posebno za mlađe kategorije i vjerujem da će evo među ovom djecom biti novih nogometaša na ponos Kostrene, ali i cjelokupnog hrvatskog nogometa. Ovo je još jedan značajan projekt i događa u godini kada Kostrena obilježava značajan jubilej, a to je 100 godina igranja nogometa. I ovim projektom, ovim igralištem smo i na taj način dali počast tom jednom uspjeha, respektakljivom događaju.